Isti Marija, prije početka od srca hvala svima na svakom lajku, komentaru i svima vama koji ovo podijelite na društvenim mrežama. A sada krenimo. Da li je ovaj naslov istinit? Hoće li se to stvarno u budućnost dogoditi? Mi od srca vjerujemo da neće. I nismo tu da osuđujemo ni Vatikan ni Papu. Tu smo da se za njih molimo. Da, zaista postoji ugovor ili dogovor po kojem oni žele spojiti sve religije ovog svijeta u jednu religiju. I to nam naravno ne treba. Jer mi znamo da je jedini pravi Bog Isus Krist. Jedini put do raja, jedino spasenje, jest Isus Krist. Stoga, mi ne želimo kompromisa i mi ne želimo tuđa vjerovanja, niti vjerovat, niti živjet. Znate kako je davno rekao jedan mudar čovjek? Tuđe vjere poštuju, ali u njih ne vjeruje. Stoga, poštujemo tuđe, svako ima slobodnu volju, ima pravo birati i vjerovat šta želi, ali mi vjerujemo Isusa Krista. Mi ne vjerujemo u tuđa učenja, pogotovo ne ona koja nisu u skladu sa našim Bogom Isusom Kristom. Ali ponavljam, ovaj video je i hitan poziv, hitna molitva za Papu. On je pod velikim pritiskom. Mi ne znamo tko su ti ljudi, šta oni rade, jesu li unutar izvana Vatikana. Mi ne znamo tko zapravo se krije iza ovoga postupka u kojem oni žele spojiti sve religije svijeta. No ta bitka postoji, po tome se nažalost ide. Netko zaista želi sve spojiti pod jednom. I to je u redu, spajajte što želite, ali vi morate vjerovati u naše, a mi ne želimo u vaše. To je moto. Ako ćete vi svi vjerovati u Isusa Krista, da je on jedini pravi Bog, jedini put ulaz u raj i žive po 10 Božjih zapovjedi, hvala, može. Ali ako ćete nam tuđa vjerovanja staviti, vjerovanja koja nisu u skladu s Bogom, Isusom Kristom, Biblijom, svetim učenjem koje je Isus dao u Bibliji, ne hvala, mi to ne želimo. Stoga vas molimo, imajte Papu molitvama. Kao što sam već rekao, on je pod gomilim pritiskom. On je taj koji donosi odluke za katoličku, rimokatoličku Vatikansku crkvu. I mi mu vjerujemo. Postoji davno jedna molitva koja je dana za molitvu za zaštitu katoličke crkve. Molitva koja treba osnažiti. Stoga molimo se Mihalu Arkanđelu da zaštiti Vatikan i da sve iznad Vatikana demonske sile pobjedi. Molite još danas govoreći Isusova krv oprala, očistila mene, Papu i čitav Vatikan i oprala nas od kušnji Sotone, od magije, vraćanja, zlih demona i svega zla što napada svijet. Jer da, to postoji. Isus je demone izgonio u Bibliju u Starom Zavjetu, to jest u Novom Zavjetu. Mi to vidimo. To nije ništa novo. Žalosno je misliti da neprijatelj ne postoji. Žalosno je što i kršćani danas govore ne, demoni ne postoje, Sotona ne postoje. To su izmišljotinje s kojim plaše malo djecu. Nije istina. Sotona je napravio najmudrije što je mogao sa svog stajališta. Otišao je i ostavio ljude tako da ne vjeruju više u njega. Jer da se javno pokazuje, pa naravno da bi onda svi znali da postoji. Ovako uvodi sumnju. Ali Bog je brojnim svjedocima, karizmaticima, laicima, vidjelicama pokazao da postoji Sotona. Pokazao je kako se boriti protiv njega s molitvom, ispovjeđenim, s čistim srcem, pričest, sveta pričest, misa, čitanjem Biblije, riječ Božja koja je mač. Danas ljudi završe u psihijatriji, završe u ludnici i ljudi misle oni su bolesni, ali oni su zapravo opsjednuti. Koliko puta je Zlatko Sudac to rekao? Koliko puta je Fraj Ivo Pavić to rekao? Koliko puta u Americi smo vidjeli brojne primjere ljudi koji uopće nisu bolesni, fizički su zdravi, ali su opsjednuti. Opsjednuće je bolest, a našim teškim grijesima mi dolazimo od opsjednuća jer mi otvaramo vrata Sotoni da uđe u naše srce. Stoga, ako nismo pod zaštitom Duha Sveta, to znači moliti, biti ispovjeđen, živjeti Božji zapovjed, biti dobar prema svima, oprostiti, imati opraštanje u srcu, a ne mržnju. Puno još toga što bi mogli reći, ali onda ovaj video ne bi trajao do 10 minuta, onda bi trajao možda i godinu dana. Toliko je toga za reći, a toliko malo vremena. Moj narod gine zbog neznanja, rekao Isus. Ljudi danas nisu svjesni. Nisu svjesni da Bog postoji, da se ukazuje ljudima i da On ima pravo ukazivanja. Svi misle Bog će samo doći u konačnom sudu i to je to. I onda automatski propada Međugorje, Guadalupe, Fatima, automatski svi vidjelicu su poremećeni ili ludi. Tako razmatraju onih koji strogo se drže Starog Zavjeta i koji strogo vjeruju da će Bog sam doći u posljednji dan. Ali Bog je dobri otac koji ne može dočekati da dođe i pomogne svojoj djeci. I kada čitamo knjige onih koji su ga vidjeli i s njima pričali,
Mi vidimo da se tu ništa, apsolutno ništa ne krši ni sa Isusovim vjerovanjem ni onim što je on učio. Naravno, obmana i laž uvijek postoji. I zato treba dobro ispitati. Postoji lažni sveci, postoji sotonski svećenici koji idu unutar crkve samo zato da šire loš glas, daju loš glas Vatikanu, papi i svećenicima. Ljudima danas, nažalost, najlakše na jeziku otračati svećenika. Ali nemojmo to raditi. To su Božji ljudi. Molimo za one dobre da im Bog da snage, a za one zle da se obrate ili ispišu, da se odjave, da se maknu iz crkve. Ali nije na nama da donesem odluku ko će se obraćati, a tko ispisati. To je na njima. Molite za njih. Mi se trebamo hvatati više svoje vjere, svog odnosa s Bogom. Umjesto da kukamo non stop da je sve skupo i to je grijeh, i da je sve teško, i da je sve jadno, i da nikad nismo bili bolesni, jadni, žalosni, mi bi trebali slaviti Boga. Zar ne vidite izraelski narod koliko 40-60 godina, koliko su dugo šetali pustinjom, a 3-4 dana pješke se dođe do obećane zemlje od njihovog mjesta od kojeg su krenuli? Zbog kukanja su sve odugovlačili. Nemojmo i mi zbog kukanja izgubiti Božje blagoslove. Nemojmo i mi gledati a šta će papa, a šta će crkve, a šta će svijet. Gledaj sebe. Kada ti imaš Boga i Duha Svetoga i živiš po Božjim zapovjedima, ma nebitno je šta će svijet i nebitno šta će okolnost, ti imaš i mir, i blagostanje, i financije, i zdravlje, i sve, sve, jer tvoja duša je u rukama Božjim. Hvala svima od srca vama koji volite Isusa, hvala svima vama koji vjerujete u Gospu Mariju, koji se molite, utječete krunicama, niste ni svjesni koje blagoslovi imate. Ali nemojmo se naravno ni smatrati boljima od drugih. Nemojmo ući u tu zamku egoizma i bahatosti. I nemojmo se ući u zamku govaranja, trač. Trač je i kad kažeš istinu o nekome. Ne samo kad nešto slažeš. Stoga nemojmo tračati. Makar je neko i učinio zlo i možda je težak život imao i na prvu ruku misliš propalica, nemoj ga tračati, nemoj reći propalca. Ako je krao i lopove, nemoj reći lopove. Reci, Bog mu dao snage da se obrati, Bog mu dao snage da se spasi. Molite jedni za druge. A molitva jest i razgovor s Bogom. I vidite, kada tako širimo Duha Svetoga, blagostanje, jezikom, misli, riječima, djelima, životom, onda smo mi vojska, vojska Duha Svetoga. I unatoč šta god svijet nabaca, neka kruh košta milijun kuna, Bog će ti dati 10 milijardi kuna. I gdje je problem? Ponašamo se svi kao da nam je Bog prah i pepeo, a ne živi Bog Isus Krist koji je tu među nama. Tako, nažalost, izgleda. No ima i onih dobrih kršćana koji ne tračaju, koji ne mrze nikog u srcu, koji su svima sve oprostili, koji idu redovito i na misu i koji ima Isusu mislima. Netko mi napisao i komentare, ah, ja primam Isusa u ruke i volim ga pogledat. Ali ne, ako je sam Bog rekao primaj me na jezik, primajte ga na jezik. A najjača isprika je kad kažu, a ja ga ne volim primat na ruke, na jezik, jer jezik je veće zlo od ruke. Ali čekaj malo, na jezik će svakak doći, primio ti na ruke ili na jezik? Na jezik će svakak doći. Stoga budimo svjesni, kada svećenik digne hostiju na oltaru, tad gledaju Boga, tad gledaj, tad Isus u lice dolazi u tu hostiju i gleda sve nas. Greška je gledat u pod, gledajmo u Boga i vićemo Isuse, volim te, Isuse, hvala ti. Kad primiš hostiju isključivo na jezik, po mogućnost na koljenima, i onda dođeš na mjesto, zažmirite, Isus je savjeto, zažmirite i recite unutar sebe, hvala ti za sve što imam i što mi nisi dao, jer ti znaš što je najbolje za mene. Živimo tako vjerujući da je Isus došao i ostavio napomene, a neko će pitati, a zašto nije došao papi, zašto se nije ukazao velikim svećenicima, nego tako običnim ljudima sa sela? A tad zar Bog nije tako radio starom zavjetu, pitaću ja vas. Zar nisu zbog toga farizeji kipili, zar nije zbog toga kralj kipio kad mu je došao prorok i vikao doće Babilon, propašćeš? A on je rekao, tebi je Bog došao, zašto nije meni došao, zašto nije došao mojim velikim svećenicima, i tebi je došao, Jeremiji je došao, skromnom, poniznom čovjeku. Vidite, Bog traži ona čista srca koji ga žele ljubiti, a mi onda prihvaćajmo to ako vidimo da je u skladu s Božjom riječi. Zato kažem, molite se uvijek Duhu Svetom za vodstvo i za sve odluke koje radite u životu. A nemojte slušati mene, slušajte Boga, njegovu riječ u srcu i preko molitve. Amen. Ovo su bili savjeti, molimo vas da se molite Duhu Svetom, Isusu Kristu za vodstvo i sve odluke koje radite u životu. Ako niste nešto razumjeli, poslušajte video ponovno ili napišite u komentare. Evo, srca vam hvala, Božji Gospodin blagoslov želim.